Sándor Dembic, Fakultet elektrotehnike i računarstva. Počet ću s jednim starim dokumentom. U listopadu 1998. na ITU konferenciji održanoj u Minneapolisu, Sjedinjene Američke Države, objavljena je digitalna deklaracija međuovisnosti. Autor joj je Al Gore, tadašnji potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država, i ona je bila zapravo pet mi moramo, što svijet u budućnosti u ovom sektoru mora raditi. Četiri od tih pet mi moramo su bila dotaknuta u izlaganjima. Jedno od tih mi moramo nije uopće dobro. To drugo, po redoslijedu, to je bilo drugo mi moramo od Algora. Mi moramo razviti tehnologije koje će svakom čovjeku na ovoj planeti omogućiti da u svakom vrijeme i sa svakog mjesta komunicira sa bilo kojim drugim čovjekom bez obzira na prirodne jezike koje ti komunikatori imaju kao materinski jezik. Dakle, to drugo mi moramo jest ono što se stručno zove speech, real-time speech-to-speech translation.